bi se samo volio nadopuniti sa kolegom Marinom. Znate, tamo gdje ste autoritet, svojim djelima, svojim ponašanjem, svojim riječima, ili stavljate impakt na stvari, ili činite nebitnima. Unutar svoje kuće, unutar svoje obitelji, ako držite do poštenja, onda ćete svojoj djeci govoriti nemojte krasti. Ako ne držite do poštenja, onda ćete relativizirati krađu. Kakva će vam djeca biti jednog dana? Kakav će oni odnos imati prema krađi, prema lopovluku? Kada predsjednik vlade, koji je stvarno prvi u vladi i upravlja državom, relativizira laži, relativizira utajivanje novaca, relativizira lopovluk, kada on kao autoritet koji su mu dali saborski zastupnici na takav način se postavlja i takve poruke šalje građanima, što mi možemo očekivati, kakve će društvene moralne vrijednosti biti u društvu? On je prvi koji relativizira. On je prvi koji to čini nebitnim. Moje pitanje vama, zašto se vi iznova čudite? Nakon toga, iznova čudite svakoj novoj aferi i krađi. Pa njemu je ovo relativno. Njemu je HEP relativno. Njemu je relativno sve što se događa na ovakav način već 6 godina. Građani se trebaju prestati čuditi. Samo se trebaju probuditi na dan izbora i postaviti pitanje hoće li onih 500.000 kuna, odnosno 60.000 eura koje minimalno uplate svake 4 godine u proračun, hoće li njihovih 500.000 kuna iz njihovih plaća na iduće 4 godine, hoće li s njima upravljati oni koji relativiziraju krađu, lopovluk,